Mi vas sada vodimo do Zagrebačke županije. Tamošnja turistička zajednica organizirala je zanimljiv fotonatičaj. Najbolje fotografije pristigle na taj fotonatičaj možete pronaći u sljedećoj priči koju je pripremila naša Zdravka Đakometi. Turistička zajednica Zagrebačke županije već 2 godine organizira natječaje fotografija prirodne i kulturne baštine ovoga kraja. Imamo izuzetan veliki broj pristiglih fotografija na natječaj, preko 300-tinjak, i bilo je vrlo teško izabrati onu najbolju našem povjerenstvu. Povjerenstvo na čelu sa gospodinom Božom Skokom imalo je veliku muku pred svemu tome, ali izabrali su najboljega, dok s druge strane nastojali smo promovirati našu cjelokupnu priču i kroz društvene mreže. Tako da smo našim pratiteljima dali na mogućnost da izaberu one najbolje na društvenim mrežama. Fotografirali su kulturne znamenitosti, prirodu, zalaske sunca, ali naravno imamo isto autoportrete u nekakvim određenim destinacijama, tako da je vrlo zanimljivo, vrlo lijepo i vrlo osobito, ja bih rekla, posebno. Nagrađeni autori na društvenim mrežama su Lucija Kirschenhojter, Nikolina Kuzmić i Ivan Brajković. Prvonagrađena Lucija fotografirala je slap brisalo u dolini Slapnice na Žumberku. Nikolina Kuzmić dobila je 2. nagradu za svoju mladu djevojku u prirodi u Donjem Kruševcu. Ivana Brajkovića nadahnuo je stari drveni čamac na Kupi u Pokupskom, ali i bistra voda i netaknuta priroda koja se ogleda u rijeci. Mnoštvo ljudi je prepoznalo Zagrebačku županiju kao destinaciju njihovog odlaska, boravka u prirodi, zelenilo ili degustaciju hrani. Nama interes i želja promocije Zagrebačke županije, a ovakvim aktivnostima sigurno dobivamo na značaju u tom segmentu, jer ipak smo probudili jednu posebnu nišu naših gostiju. Stručno povjerenstvo najuspješnijom fotografkinjom proglasilo je Nataliju Kuljovski za fotografiju snimljenu u starom gradu Samoboru. Frane Medić dobio je 2. nagradu za krasni uspavani pejzaž Buđenje Slavetića, a 3. Ivan Kovačić za snijeg u Turopoljskom lugu. Gospodin Mate Turić, sudjelovao naš akademski kipar koji proizvodi jedrenjake, sudjelovao u našoj promociji, tako da svaki od naših nagrađenih foto reportera, ja bih rekla, je dobio jednu prekrasnu bistu, jedan kiparski akt gospodina Mate Turića, koji je vrlo poznat diljem svijeta, osobito u Parizu. Fotografije Turistička zajednica Zagrebačke županije koristi za promociju svojih destinacija. One najbolje možete vidjeti na izložbi u Preradovićevoj ulici u Zagrebu.